da imamo evidentirano. E sad mi kažite tačno za čega sam dužan. Box paket je u pitanju. Box paket koji uključuje šta sve u njega ima? Box paket je uglavnom televizija, internet i telefon, može biti odvojeno i posebno. Pa dobro, u koji ja box paket tamo imam? Vi tamo imate sve što... Nije mi prosleđena ta informacija, meni se naplati tek prosleđuje samo na predmetnice zaduženje. Aha, jel možete vi meni na e-mail adresu da pošaljete tu fakturu da pogledam? Nemam ja tehničku mogućnost, jedino da odete do poslovnice ili da pošaljete zvaničan mail Telekomu centrali na info@telekom.rs. Ali, ja ne razumijem jednu stvar, vi ste imali neku akciju da prvih 12 meseci se plaća po 500 dinara. I ja sam bio u zatvoru i izašao sam i sad ja računam da to ne može biti, znači za 4 meseca, koliko? Da, 4 meseca ne može da bude račun, znači 40.000, ali tako? Znači to... Da, da, pisat ćemo prigovor, a sad ujedno i snimam ovo, a sad vi meni recite... Nemate moju dozvolu za snimanje. Nemam vašu dozvolu za snimanje? Tako je. Aha, dobro, onda kažite mi ako možete mi kažete tačan iznos koliko ja dugujem Telekomu. 41.735. Dobro. I koliko je to mesečno išlo naplaćivanje? Kako može za 4 meseca, objasnite mi opet samo, kako može za 4 meseca da bude 40.000 dinara? Pa to je za godinu... To je kada imate više od 3 neplaćene računa. Telekom Srbija i bilo koji drugi operator zadržava pravo na izostavljanje ranijih ugovora, a samim tim vam obračunava sve rate koje su vam ostale da uplatite do kraja trajanja ugovora. Pa vidite, ja neću da raskidam ugovore i da plaćam te pare silno. Ja ću umjesto toga da otplatim 4 meseca koliko sam dužan, koliko mi stiže računi i to je to. Idite do poslovnice, proverite kakve su mogućnosti. Da, a ja sam sve snimio za svaki slučaj. Nemate moju dozvolu. A ko ste vi da mi ne dajete dozvolu? Čega se plašite? Ja mogu da snimam sve što poželim, koliko sam ja razumeo, pa čak i broj sa kojeg zovete. Nemate moju dozvolu za snimanje razgovora, proverite ovo po zaduženju poslovnika. 1-1-4-4-2-8-5-7-2. Doviđenja, prijetno. Kako je vaše ime? Koliko je stigo račun da se plati tamo, šta?